Inače, zanimljivo je da su svi mislili kako će dolaskom umjetne inteligencije prvi bez posla ostati računovođe i razni administrativci, a da će najbolje proći umjetnici i kreativci. Međutim, kako ste i sami vidjeli u ovoj emisiji, umjetna inteligencija postaje sve kreativnija, kako u ilustracijama i fotografijama, tako i u glazbi i u videoprodukciji. Pa je Američka zajednica umjetnika podigla tužbu protiv tvrtki koje koriste njihove umjetničke predloške da bi putem umjetne inteligencije generirale novi sadržaj i na njemu naravno zarađivale. Carla Ortiz, recimo, kreirala je ilustracije Iron Mana i Doktora Strange-a koje se često koriste kao modeli za AI fotomontaže, ali ona od toga nema ništa. It's an invasion of privacy. It's an invasion of our ability to consent to be into these, you know, data sets. Koliko su stvari otišle daleko i da to što se događa umjetnicima nije nimalo bezopasno ni za ostatak čovječanstva, za stanje nacije ekskluzivno je objasnio poznati hrvatski umjetnik i slikar Goran Vinčić da Vinča. Ovo stvarno ću vjerojatno prodati u muzej MoMA u New Yorku. Da vidite ovo, ja kad povučem ovako kistom, meni srce jeca. Evo ovdje za vas specijalno imam jednu divnu sliku koju sam nazvao Dolazak Hrvata na more. Ovo je jedna za mene vrlo značajna slika koja, evo, kao što vidite, isijava nekakvom pozitivnom energijom. Pogledajte te boje. Ta dubina, ta težina naših predaka koji su dolazili na ove prostore i po prvi put umakali noge u slanu vodu plavu. Poješće nas umjetna inteligencija i ona će biti Auf Wiedersehen. Evo ga. Tiho. Ja tu čujem zujanje. Ha? Ostavite telefon, izbacite ga van. Ne želim to u svom ateljevu. Oh, mon dieu, što mene ljuti taj AI. Ljudi, ja ne želim vidjeti kompjuter u svom domu. Ne želim u ateljevu i kod kuće ovaj što imam. I on me nervira. I sve ću ih porazbijati. Od njih neće ostati ništa. Ostaće samo prah koji ću iskoristiti svoju novu sivu metalik boju. E pa neće to moći u mojoj kući. Nein! Ko je sad inteligentan, a? A mislili ste da su slikari bezopasni, a? Jednom je svijet zajebavao tako jednog slikara. Nisu ga primili na akademiju. I onda im je svima pokazao. Svijet je gorio. E pa tako će biti opet. Jedan kist, jedna inteligencija, jedna vrsta.